baš gledam šta nam ova drugoškolka poručuje. Kaže, hoću, pa neću i jeli. Što bi to sada značilo? Ona nas upozorava da danas svakako trebamo malo promisliti o pisanju riječci li, pa onda pitanja mogu glasiti jesu li se vjetar i sunce svađali, je li se na poteljku pojavio putnik, ima li putnik šešir, zna li sunce kako će se dokazati tko je jači. I pogledajte, u ovom rečenicama riječca li se uvijek piše odvojeno. Riječca li se piše odvojeno od ostalih riječi. E sada, imamo ovdje potvrdne rečenice gdje kaže vjetar i sunce se svađaju, ostale pročitajte vi. Tako je, sunce blista, putnik je i to su potvrdne rečenice. Kada želimo oblikovati niječnu rečenicu, tada dodajemo riječcu ne. Vjetar i sunce se ne svađaju, vjetar ne puše svom snagom, sunce ne blista svim svojim sjajem i putnik nije skinuo svoj šećer. Te riječi se pišu odvojeno, osim nekih iznimaka. Odvojeno se piše riječca ne, a zajedno se pišu riječi. Brzo uzmite olovčicu da izdiktirate. To si zapišite. Nije, nisu, nemam, nedostaje i neću. Eto, to smo sada ponovili i možemo sada nastaviti dalje još malo promišljati o suncu, vodi i vjetru.